To je bilo u čast Bulata Hodžave, našeg prijatelja. Kad dama stoji, ja ću stajati. Dobro. Evo još jedne pjesme u čast mnogih naših prijatelja, posebno dvojice. Sve češće okrećem 96. Odlaze najbolji protiv svih pravila. Molim vas jedan brzojav. Vaš broj? 413-606. Tko prima? Odlaze sami maheri, najbolji u prednatjecanju. A naši gadovi? Odlično, hvala na pitanju. Sadržaj? Odlazi naša šank linija. Naša prva petorka izgubila je nerve, sad nadire klatež s klupa za rezerve. Arkade ili Vijenac? I Top i Lovrjenac. Odlaze Duško i Mika u svoje sveto polje. A naši gadovi? Hvala drugarice, nikad bolje. Dok se još isplati, odlazi mudra bratija. Tko predaje, druže? Arsen, Gabi i Matija. Blaga kiša uspjeha ne pada mi često i za takvu sudbinu valja strepjeti. Kad zauzme neko moj odgovorno mjesto, mnogo lakše, vjerujte, živjet ćemo svi. Moja plahost vječita javljat će se rjeđe kad u kakvom forumu nađem nekog svog. Odem Bori u kabinet, nahvatim do peđe malo takve pomoći i živjet ću ko Bog. Odem Serđu u kabinet ili svratim Kemi. Eto, dragi drugovi, to je problem moj. Oni kažu, ma gluposti, i to su mi problemi. Samo tako, dediću, i ničeg se ne boj. Gradovi u skelama niču neboderi, kabinete zidaju, kome to se zna. Svi su moji drugovi danas funkcioneri, neka lakše ću živjeti i ja.